Dragi moji u današnjem videu pokazat ću vam kako napraviti ovakvu jednu redukciju za cijev. Pa evo pogledajte kako to izgleda. Znači da biste napravili takvu redukciju trebat će vam šablona. Znači šablona je izrađena od papira, malo debljega hamer papir. Znači sve što trebate napraviti je omotati ovu šablonu oko cijevi. Evo ovaj malo veća, ali nema veze, bit će za potrebe demonstracije sasvim solidno. Zatim izrežete ovaj ovdje dio sa brusilicom. Znači kad ste to napravili, ove ovdje dijelove malo pobrusite, napravite skošenje pod 45 stupnjeva otprilike. prilike. Znači kad se ovaj materijal ovdje ugrije, sa brenerom. i kad lupate sa Čekićem lagano u krug, znači lupajte po ovom ovdje dijelu, nemojte po vrhu slučajno, jer se može iskriviti cijev, onda je to poslije teško za ispraviti. Znači kako lupate, tako će se lagano ovaj konus sužavati, a budući da smo ostavili ovdje materijal, ovaj, znači budući da smo napravili ovdje skošenje, kada povarite, Ostat će vam dosta, znači, vara, zavara, mesa, kako želite, kad sve to pobrusite. I, to je to. Znači, pajmo na samu izradu ovakve šablone. Znači, da bismo je napravili, potrebne su vam četiri vrijednosti. Znači, treba vam vanjski promjer manje cijevi vanjski promjer velike cijevi, kut redukcije i znači dužina redukcije. E sad, ako primijetite, znači tu se radi o trokutu, vjerojatno postoji neka trigonometrijska funkcija s kojom biste sve to mogli izračunati, ali meni se ne da s tim za ep pa koristim kalkulator, stavit ću vam ga u opisu videa dolje. Isto tako moram napomenuti da se a, kut a, računa u polovini kuta, znači ako želite napraviti redukciju od 30 stupnjeva, znači za redukciju od 30 stupnjeva treba vam prilikom računanja 15 stupnjeva, znači polovina. Dobro, znači kad ste izračunali vaš promjer velike cijevi, znači izmjerite šublerom. Znači, odavde do tu. Tu dobivenu vrijednost pomnožite sa 3,14, odnosno pi. Te na vašem komadu hammer papira napravite liniju te dužine. Znači, u koraku 2 tu liniju podijelimo sa brojem podjela. Znači x, broj podjela, to može biti 8, to može biti 6, 12, 10. Podjela znači što veći broj podjela, to će cijev biti okruglija. Ali znači ima i to svoju manu, kad radite sa cijevima manjeg promjera, na primjer 12 podjela bit će teško za napraviti, pa znači prilagodite Broj podjela promjeru cijevi. Isto tako trebate i više variti, naravno. Pa uzmete i to u obzir. Pogotovo ako se radi o tanjim cijevima. Znači, kad smo to napravili, u koraku tri ćemo tih šest podjela u ovom slučaju podijeliti na pola. Znači, evo kako to izgleda. Kada uzmemo brojeve. Znači, evo korak 2, podijelili smo znači 6 cm dužine na 6 dijelova, znači svaki cm jedna podjela. Zatim smo sve te podjele podijelili na pola, znači pola cm, 5 mm. U koraku 4, znači uzeti ćemo promjer manje cijevi, pomnožiti ga sa 3 ,14, Podijeliti ga sa, znači jednakim brojem podjela kao u koraku 2. Te ćemo zatim taj rezultat podijeliti sa dva. A sad ću vam pokazati zašto? Znači, a, taj rezultat koji smo dobili. A, znači, znači ćemo na ovoj našoj liniji sa svake strane. Evo kako to izgleda, znači od ove polovice. znači, sa svake strane, taj rezultat stavimo. Evo, znači da vam pokažem u brojevima. Znači, to je u ovom slučaju da bude što lakše za razumjeti. 2,5 mm od znači, ove sredine, od ove podjele na 5 mm. Znači, s lijeve i s desne strane, zato se dijeli sa 2. Ok, znači, kad smo to napravili u koraku 5, Spojit ćemo znači crte ovako. Znači spajamo ove podjele sa znači ovim ovdje podjelama. A moram isto napomenuti da ove podjele koje smo napravili u koraku 2, njihova dužina, bit će jednaka dužini znači ove naše redukcije eto eto znači kako to izgleda sad smo sve to fino spojili ovaj ovdje dio režemo na primjer sa škarama ili sa skalpelom isto tako ovaj ovdje dio režemo ovaj je ovdje znači ti rezani dijelovi su u biti ovaj je ovdje dio na našoj šabloni Evo čekaj da nađe negdje gdje je ravnije malo. Dobro, evo, znači, ovaj ovdje dio. Znači njega režemo brusilicom. A ovaj ovdje dio. To je znači ovaj ovdje dio na šabloni. Isto tako ja stavim obično 20 mm dodatno dužine da bi ovu šablonu mogao znači, što bolje i što lakše omotati oko cijevi. Isto tako stavim tu 5 mm znači, preklop iz istog razloga znači, da je što lakše omotati ovu šablonu oko cijevi. Znači eto, to bi bilo to o izradi šablone. Stavit ću vam i par slika još kako to izgleda dok se radi. Pa eto, Hvala vam što ste gledali ovaj video i do sljedećeg videa pozdrav.